Pozdrav, plava nacio. Kakva ludnica, kakav spektakularan preokret se događa. Jednostavno nećete vjerovati kakav se vrtlog novosti kotrlja iza kulisa našeg voljenog Dinama. Temperatura je porasla, plamen nade ponovno se rasplamsao punom snagom i imam najvrelije informacije koje će učiniti da nam srce jače zakuca. Je li ono što se činilo nemogućim zaista postalo stvarnost? Je li nam plima sreće konačno definitivno okrenula leđa? Ostanite zalijepljeni ovdje, jer ću vam otkriti svaki detalj ovog uzbudljivog scenarija. Ali prije svega, ako je vaša krv plavo-bijela i volite Dinamo istom strašću kao i ja, već pritisnite taj gumb za like. I što je najvažnije, pretplatite se odmah na kanal, kako ne biste propustili apsolutno ništa s ovog uzbudljivog putovanja koje proživljavamo. Pogledajte samo situaciju, ljudi. Bili smo u onoj napetosti nakon utakmice protiv Rijeke, zar ne? Naš neosporni majstor, pravi dirigent momčadi Martin Baturina, naša desetka, dobio je onaj udarac u mišić. Priznajem da me prošla jeza ona okrutna sumnja. Moj Bože, hoće li moći igrati odlučujući derbi protiv Hajduka? Pa, moji plavi prijatelji i prijateljice, možete malo mirnije disati. Najnovije vijesti koje su stigle izravno iz kluba govore da je taj dečko pravi ratnik, lav na terenu. Učinit će nemoguće, stisnut će zube, proći sve potrebne tretmane i sve ukazuje na to, bit će DA prisutan na terenu tamo na Poljudu. I nemojte misliti da će ući pred kraj utakmice, ne. Očekuje se da će početi igrati, da zapali taj vezni red od prvog zvižduka, da uvede red u kuću. Kakva apsolutno fantastična vijest, zar ne mislite? To je za slavlje, a kad smo već kod utakmice protiv Rijeke, kakva je to bila teška i izuzetno važna pobjeda, slažete li se? Pobijedili smo 1:0, tjesan rezultat, ali s ogromnom težinom za naše ambicije u prvenstvu. A što reći o našem privremenom zapovjedniku, Sandru Perkoviću? Čini se da je taj čovjek rođen pod sretnom zvijezdom, samo to može biti. Preuzeo je momčad u delikatnoj situaciji i pokazuje rezultate, postižući ključne pobjede. Sigurno sada diše puno lakše, a razloga ne nedostaje. Kao što dobro znamo, nogomet je kutija iznenađenja, a posljednja 2 kola bila su živi dokaz toga. Dok smo mi hrabro odrađivali svoj dio posla na terenu, naši dragi izravni konkurenti Rijeka i Hajduk napravili su monumentalne kikseve. Vjerovali ili ne, nisu uspjeli osvojiti ni jedan jedini bod u posljednjih 180 minuta koliko su odigrali. Je li to lako ili želite još? To su čari nogometa, ali na kraju krajeva, što sva ta kombinacija rezultata znači za nas, strastvene navijače Dinama, znači, dragi moji, da se onaj plamen nade u osvajanje naslova, koji je možda bio malo slabiji, ponovo rasplamsao punom snagom. Ono što se činilo kao daleka fata morgana, sada je tu, opipljivo, na dohvat ruke. Naš Dinamo Zagreb vratio se u borbu za trofej, dragi moji navijači. I vratio se s krvlju u očima, sa željom da pokaže tko zaista vlada hrvatskim nogometom. Ali polako zadržimo euforiju na trenutak. Još nije vrijeme za vatromet. Najodlučnija bitka, majka svih bitaka, kuca na naša vrata. Veliki derbi protiv Hajduka, tamo na njihovom terenu, na Poljudu, već sljedeće subote. Ovo je utakmica prvenstva za naše ambicije. Nema prostora za pogreške, nema mjesta za polovična rješenja. Treba doći tamo, igrati s onom žestinom koju naš dres zahtijeva, nametnuti naš stil igre i donijeti ta 3 temeljna boda u Zagreb. Borba za naslov potpuno je otvorena, a naš Dinamo življi je i pulsirajući nego ikad. Idemo na njih, Dinamo.